Ono što je važno da smo kroz ovih proteklih 6 godina, kada smo najavili u ljeto 2016. projekt Slavonija, Baranja i Srijem, napravili jednu vrlo kvalitetnu strukturu i dijaloga i razumijevanja i komunikacije u konačnici realizacije projekata. Kao što je rečeno, 20 milijardi kuna ugovorenih projekata, 12 milijardi isplaćenih. Sve to govori o jednom intenzivnom radu iza resora, osobito i danas kroz izlaganja ministrice Frišak, ministra Piletića, državnog tajnika Bilavera, predsjednika uprave Hrvatskih cesta, gospodina Škorića i naravno ministrice poljoprivrede Marije Lučković, dobili smo još jednom cjelinu uvida ono što je napredak u Slavoniji. Mi želimo da ovakav pristup omogući i u idućem višegodišnjem financijskom okviru, dakle on će se početi kontinuirati sredstva otprilike 10 milijuna godine, da kroz taj okvir pridonesemo i realizaciji ciljeva nacionalne razvojne strategije, da ta sredstva kvalitetno kombiniramo sa nacionalnim planom oporavka i otpornosti. Ovaj primjer centra za distribuciju voća i povrća u Nemetinu, 75 milijuna, koji će upravo sada biti uručeni, je izvanredan primjer kako smo našli način da sva sredstva koja su na raspolaganju stavimo u funkciju i da naši poljoprivrednici, ali uopće za cijeli razvoj svih 5 slavonskih županija, bude optimalan i prati dinamiku mogućnosti koje država koristeći i kombinirajući nacionalne i europske sredstva, te naravno stvarajući preduvjete za privatna ulaganja, rade za Slavoniju. Još jednom ću spomenuti i izmijenjenu kartu regionalnih potpora, o kojoj trebamo često govoriti. Konačno smo napravili finu, nijansiranu trijažu, nije isto ako strani ulagač dolazi u zagrebački prsten ili ako dolazi u Ilovo, ako dolazi u Otoku, dolazi u Konačno sve ove Okučane. Sve to mijenja sliku i povećava privlačnost za ulaganja u Slavoniju. I zato sam zadovoljan da ovakva struktura postoji, sve zainteresirani akteri i sudionici su tu, a naravno da su nam uvijek korisni savjeti i kao projekti i kao sugestija i od strane saborskih zastupnika, od strane župana i svih drugih predstavnika, bilo komora, bilo akademske zajednice ili razvojne agencije, koji su bili ovdje. Evo, samo mogu što spomenuli.